Izgradnjom infrastrukture prilagođene potrebama majki i dojenja na javnim mjestima u Nacionalni tjedan dojenja koji traje od 1. do 7. listopada uključila se i Zagrebačka županija. U općini Pušća tako je održano i druženje s majkama i djecom u dvorištu društvenog doma u Kumrovečkoj 107, gdje je i postavljena klupa za dojenje. Prošle su godine klupe za dojenje postavljene u svim gradovima Zagrebačke županije, a ove godine planira se postaviti njih u čak 13 općina. Evo, ja sam ponosna da je baš centralni skup danas ovog tjedna, nacionalnog tjedna dojenja u Pušći. Stvarno, općina Pušća brine o svojoj djeci, imamo djece, ponosni smo na djecu i nama je to veliki pogodak i velika zahvala Zagrebačkoj županiji što su baš odlučili da u općini Pušća bude ova centralno otvorenje klupe za dojenje. Danas smo ovdje zato da bismo dali podršku mamama koje žele i mogu dojiti svoju djecu, ukazujući na to koliko je to važno kako za zdravlje majke, tako i za zdravlje djeteta. A doprinosi dakle i cjelokupnom društvu, odnosno društvenoj zajednici. Neki put sam prekrila sa maravom, neki put nisam. Ja gledam na to ako koga smeta ne mora gledat, a sad meni je to prirodan način hranjenja djeteta. Zajednica je dužna osigurati najbolje moguće uvjete za ostvarivanje djetetovog i majčinog prava na dojenje, a dojenje treba promicati kao najbolji način prehrane za dijete. Gotovo sve žene mogu dojiti ako su im osigurane informacije, podrška obitelji, zdravstvenog sustava i društva u cjelini. Zato je važno da kao društvo učvrstimo vrijednosti dojenja i promičemo njegovo prakticiranje sada i za budućnost. Rezultate analize predstavio je glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković, osvrnuvši se na glavne značajke i aktivnosti tijekom ovogodišnje protupožarne sezone. Posebno je istaknuo kako je ova godina bila treća po intenzitetu broja požara tijekom proteklih 11 godina, a opožarenih područja bilo je 15% manje. Dakle, bilo je požara jako puno, međutim indeks opožarene površine je bio daleko manji, što je ukazivalo i na reakciju vatrogasnih snaga, zračnih snaga i rad svih subjekata prilikom, znači, od sustava dojave požara, uvođenja novih kamera pa do izlaska vatrogasnih postrojbi na intervenciju i naravno to je dalo svoje rezultate. Brigadni general Krešo Tuškan navodi koji segmenti oružanih snaga sudjeluju u protupožarnim sezonama. Sve tri grane oružanih snaga su na neki način zastupljene u protupožarnoj sezoni, od zračnih snaga do pomorskih snaga, kopnih snaga i nekih specijalističkih snaga. Pomoćnik ministra unutarnjih poslova Damir Trud je istaknuo kako su zadaće ravnateljstva civilne zaštite u ovoj požarnoj sezoni uspješno obavljene. Kao primjer je naveo pojačan inspekcijski nadzor, kao i činjenicu da je podneseno 236 kaznenih prijava, za razliku od 2018. kad ih je bilo 10 puta manje. Na kraju konferencije glavni vatrogasni zapovjednik zahvalio se medijima na dosadašnjem kvalitetnom praćenju koje je zasigurno doprinijelo boljoj zaštiti od požara i većoj sigurnosti građana. Na 19. sjednici Gradskog vijeća grada Zaprešića usvojen je prijedlog o izvršenju proračuna grada za prvu polovinu 2019. godine. Jedna od kritika izvršenja stigla od vijećnika Smiljana Tomaševića, koji je istaknuo nedovoljnu realizaciju EU projekata. Pa samo ću biti suzdržan što ovdje ja ne vidim realizaciju europskih projekata, u stvari da smo mi neke novce dobili iz europskih fondova, neke veće investicije i veće zahvate ovdje u gradu. Je svega kad govorimo o izvršenju proračuna, on je pozitivan i kada bi gledali na nivou čitave godine, u pravilu preko 100%, pa time zaista izražavamo i zadovoljstvo. Smiljan Tomašević, naš uvaženi vijećnik, danas imao svoj dan. Očito nije ni pročitao moj materijal u kojem taksativno piše da ove godine koristimo više od 10 milijuna sredstava iz EU fondova, ali pročitat će on to vjerojatno nakon sjednice. Na aktualnom satu iz redova SDP-a predložili su povećanje broja komunalnih redara kako bi se kvalitetnije pokrio njihov sve veći obujam posla. Građani primjećuju da se komunalni redari uglavnom bave nepropisnim parkiranjem. Međutim, ostaju zapuštene i zapostavljene javne zelene površine na kojima se odlaže što otpad, a na koncu konca i trebalo bi nadzirati košnju ambrozije, ostalih korova i alergena. Točno je da evo, svako malo vremena pa dolaze neki novi zakoni koji daju neke nove obaveze lokalnoj samoupravi. Ako će ovo postati neizdrživo, dakle morat ćemo onda i nekoga zaposliti
Jer inače, generalno rečeno, dakle, čistoća našeg grada, komunalno uređenje nema cijene. Na sjednici je usvojen i prijedlog zaključka o dodjeli javnih priznanja u 2019. godini. Protiv.